Na Vidovdan palim svijeću. Odmah ujutro sa prvim zrakom sunca koje pada na ovu zemlju slobodnu. Na Vidovdan palim svijeću za Nikolu, sina Nebojše, kojeg zna samo po slikama, i Radovana, sina Vukana, što je ime dobio po džedu junaku, i Luku i Gorana, što su za tatu čuli samo od majke, i Stefana, sina što oca nije zapamtio jer mu otac dade sve za njega. Za njega i svoju zemlju, srpsku. Za ova jezera, za ove rijeke i ove planine koje su mu hajduci, ustanici i borci prije njega sačuvali. Još više za ovu kuću rodnu, za ovo selo rodno, za svoj kraj rodni. Za komšiju, za brata, za unučad i njihovu djecu, to će zajedno Badnjak usjecati. I onda kad u boju na zemlju padne, on se seti za koga mora ustati, za koju svetinju, za koga trči pravo prema neprijatelju. Za kćerku Milicu, koja je sinoć pod jastuk stavila Vidovčicu i u snu sanjala svog zaštitnika, svog Stefana. Za običaj, za tradiciju, za vjeru, za krsnu slavu, za naša znanja, vjerovanja, ubjeđenja, za zastavu, za zastavu. Za sve naše snage i hrabrosti, sve naše pjesme i priče, prenošene rukovanjem i pogledom, mirboženjem i molitvom. Za one koji su bili prije nas i čiji grobovi su zaslužni za sve što imamo. Za Vidovdan se ne pjeva i ne slavi. Za Vidovdan se sjećamo svih koji su živote dali za slobodu, za pravdu i za naš način života, srpski. Zato što sve oko nas i sve u nama nije inat, već ljubav. Za sve. Za Srpsku.